Je, stvarno je užasno. Užasno je, to je nevjerovatno. To pliva po moru svega i svašta. Pa evo ovdje ima pol metra dubina, metar ili 3 metra. To samo vidite bila plastika koja je na dnu. A tu ne raste više ništa. Tu nema ni simena, ni ribe, ni raka, ni ništa. To je uništeno. I to je sramota. Mi dođemo tu par puta godišnje, svaki put je ko da nismo ništa takli. Svaki put su ogromne količine otpada, katastrofa. Po našim saznanjima, po nekakvoj procjeni, mi godišnje uklonimo 100-tinjak tona otpada morskog sa plaža. Dakle, to je de facto Sizifov posao. Mi to čistimo, ono i dalje dolazi. Jednostavno nije lako naći neko trajnije rješenje. To je sve nešto što mi radimo kratkoročno. Morski otpad je ogroman problem. Ekonomski, ekološki, estetski, turistički, zdravstveni u krajnjoj liniji. Plastika, nažalost, nikad ne nestaje. Ona se samo raspada u sve manje komade, ulazi u sve pore okoliša i na kraju, ako ovako nastavimo, će nam se dogoditi da ćemo iz mora jesti plastiku koju bacamo. Svakako nema sumnje da morski otpad u moru utječe negativno na živi svijet koji se u njemu nalazi. Ovisno o tome o kakvom otpadu govorimo i o kojim organizmima govorimo, taj utjecaj može biti veći ili manji. Morski otpad ugrožava turizam, međutim mi toga nismo svjesni danas. Jer kod nas u Hrvatskoj, na Jadranu, mi sve nešto radimo danas. Mi uopće nemamo strategije, uopće nemamo viziju što će biti za nekoliko godina. Ali kroz jedno izvjesno vrijeme, ako ništa sad ne poduzmemo, imat ćemo ozbiljnih problema i mislim da možemo ugroziti turizam i zaista granu ćemo osjeći na kojoj sjedimo. Ja? Činjenica je da morski otpad ne nastaje na moru. Naime, 90% morskog otpada dolazi sa kopna i samo pravilnim gospodarenjem otpadom na kopnu možemo riješiti problem morskog otpada. Sve ostalo je zapravo samo tretiranje simptoma. Znači, ono što nam treba je dobar sustav gospodarenja otpadom na kopnu, znači odvojeno prikupljanje otpada i recikliranje istog, i to su dužni riješiti gradovi i općine zakonom. A ono što svaki građanin može napraviti jest da odvojeno prikuplja otpad, da smanji stvaranje otpada i da one stvari koje može ponovo koristiti, ponovo koristi. Ja se sjećam kao dijete, ne znam, ja sam se rodila na otoku i nije bilo otpada. Jednostavno to nije postojalo, sve se recikliralo. Jel? I jednostavno nije mi jasno kad danas, poslije izvjesnog vremena, ljudi su zaboravili kako gospodariti otpadom. A mi smo to znali. Ništa viška nije bilo. S obzirom na našu jadransku tradiciju, kulturu i baštinu, naše more je definitivno zaslužilo da ga bolje čuvamo. Drugo more nemamo.